Ponosni smo što je Poliklinika Milojević među prvima u svijetu uvela multiplatformu MedContour MultiPower. MedContour MultiPower koristi ultrazvuk za smanjivanje obujma masnih naslaga na tijelu te pomlađivanju lica i koristi radiofrekvenciju za zatezanje kože na licu i tijelu. Ovaj uređaj opravdao sva naša očekivanja sa zapanjujućim rezultatima i presretnim pacijentima već nakon prvog tretmana.